Općina Vrhovina, izvolite. Dobar dan, poštovanje, Sabor za unutarnju i vanjsku kontrolu dvojezičnosti i table za gej ustanove. Ovdje je Ivan Tokić Pero. Malo bi vas molio načelnika. Načelnika trenutno danas nema. A gdje je? On je na putu. Mislim da u Zagrebu. A, na putu. A imate nekog koga mijenja, zamjenjuje ili ga mijenja? Ajme, samo malo zamjenika isto nam nema, pošto se ženi, pa je onda uzeo slobodno. Ne znam. A znači Miroslav se ženi? Da, Miroslav se ženi. Joj, meni da Miroslav Mašić. Tako je, Miroslav Mašić. Joj, meni dajte mu, molim vas, recite mu da je zvao Pero Tokić i recite mu da mu želim svako dobro i poslaću mu jednu zastavu. Može, nema problema, reći mu kad se vrati. Ovako sad jedino, ne znam, pročelnicu ili pročelnika bivšega možda vam može pomoći. Gledajte ovako, vi kad ulazite u vašu općinu, da li piše, ima ona tabla općina Vrhovine? Da. Sad gledajte, sad se ovo mi, kako ja zovem iz ovog unutarnjeg odbora za vanjsku unutarnju promjenu tabli i sustava tableriranja Republike Hrvatske. Dobro. Ono što me sad zanima, vama to ne piše na ćirilici s obzirom da je tamo vlast srpska. Nama piše i na latinici i na ćirilici. I sada bi trebalo još dodat po novome ovo, od sljedećeg mjeseca će treba ta tabla biti u duginim bojama. U duginim bojama. A ono kao slučajno, razumijete, ako imate u kojeg stanovnika općine da je Srbin pa gej, pa da se ne osjeća, razumijete? Mi smo baš naručili ove rezervne table prošli tjedan. Vidite, a sad ćete naručiti ove u boji, ove zastava. U duginim bojama i bilo bi dobro, ako hoćete, samo ćete mi tu treba dobiti načelnika, kad prođe auto, kraj table, imamo ove zvučne table sad. Di kaže, di tabla kao priča, dobro došli u općinu Vrhovine. I onda vam svira Somewhere over the rainbow I see two guys, two girls, two guys are kissing and hugging every day. Razumijete? Super, da bi riječ rekli. I onda tako da vi budete gej srpsko-hrvatska friendly općina. Blago nama, Razumijete? Znači, od kad ste rekli, od 2. mjeseca trebamo imati te table u duginim bojama. Da, gej tabla. To je obavezno gej tabla u Hrvatskoj. Jer zašto? Sad ću vam dati, gledajte. Znači, sada vozi Ivan Horvat, je tako? Da. Ulazi u općinu Vrhovine i piše lijepo na latinici, on zadovoljan. Dobro. Ide Žarko Jovanović, vidi, piše na ćirilici, zadovoljan. Dobro. Ide Davor Jurkotić. Dobro. On je gej. Da. Vidi latinicu, vidi ćirilicu, ali nema zastave. A što je to? Ali on vidi dugine boje. I on u svom autu uhvati za ruku svog Ivana. Dobro. I čuje tablu. A oni na hrvatski pjevaju. Sad smo sretni jer općina Vrhovina ima boje naše gej. Razumijete? Da, odlično. Dobro, znači, ja ću reći tako načelniku, ili hoćete vi njegov broj pa da se čujete s njim, ne znam, jel vam treba? Ma ne treba, vi mu samo recite, neću ga, vi mu samo recite uglavnom da dolaze gej table. Recite mi, ima možda u vašoj općini koji Indonežanin? Meni, ne vjerujem. Koji Kambođanin? Ma ne. Zairac? Nema. Ma mi smo svi tu, otprilike. Što? Isti, ne vjerujem. Ma ne, Hrvati i Srbi, ne znam dalje da li ima koga, ima možda... Gospođo, Hrvati, Srbi i gej, jel? I gej, je tako, nemojte... Ma nismo mi smo tu tradicionalni, Ma je, gospođo, ali u tradiciji se skriva pištoljčić, razumijete? Da, ne. Nema problema. Znači, dobro, drugarice moja draga, ajmo sad mi skupa za kraj. Somewhere over the rainbow I see guy, I kiss her lips
and say goodbye. Bye bye. Doviđenja. Bye bye. Doviđenja. Bye. Bye.